Daj par slika, pokreni se. Odite svi, odite svi. Su došli iskazati svoje nezadovoljstvo radom općenito institucija u Hrvatskoj, a posebice Ministarstvo pravosuđa. Mnogi pitaju što je razlog našeg nezadovoljstva i misle da smo mi ovdje iz nekih svojih osobnih razloga. Sinoć kasno sam dobila čak i mail ministra pravosuđa u kojem navodi da bilo koji oblik prisile na pravosuđe i na institucije je kazneno djelo. Pa ja bih sa ovoga mjesta evo samo prenijela poruku Ministarstvu pravosuđa, ministru, sucima, državnim odvjetnicima i njihovim zamjenicima da je nepoštivanje pravomoćnih sudskih odluka, krivotvorenje sudskih spisa, krivotvorenje sudskih akata, nepoštivanje zakona i Ustava Republike Hrvatske kazneno i stegovno djelo, a da prikrivanjem takvih djela ministar isto tako čini kazneno djelo. I odavde mu želimo poslati poruku da želimo društvo jednakih građana, želimo pravnu zaštitu kakva se dolikuje jednoj pravno uređenoj državi, a ne državu u kojoj se prikriveno ili sa izravnom namjerom, sa ministrovim znanjem ili bez njegovog znanja kradu, otimaju nekretnine, ljude se deložira, pljačka, ovršuje, a da država nema niti jedan institut, niti jedan propis kojima bi ljude zaštitio, dok s druge strane gledamo suce kako feštaju mimo svih regula i zabrana, gledamo ljude kojima se opraštaju milijunski iznosi dugova i vidimo i gledamo svaki dan kako nisu svi jednaki i uslijed te nejednakosti ljudi se ubijaju i danas smo im došli ovdje iskazati spomen na te mrtve ljude koji nisu mogli izdržati prisilu pravosuđa nad njima i kojima je nažalost kalašnički. Još sudski spor nije okončan. To vam je prava istina što zapravo radnici u Republici Hrvatskoj proživljavaju, da nemaju apsolutno nikakva radna prava, nikakav ustavno-pravni poredak koji bi štitio njihova prava u ovoj državi. Imamo jedan opći i generalni kaos kriminalaca i pljačkaroša koji se iživljavaju na građanima Republike Hrvatske. A da je tome tako, postoji međunarodne presude protiv naših sudaca, znači gdje čak ni Republika Hrvatska ne poštuje međunarodne konvencije De La Haya, koja je supotpisnica 1961. znači izglasana u Hagu, a na Sudske unije kao i zakone Republike Hrvatske. Da je tome tako, imamo statistiku da je sada preko 15.000 znači neriješenih predmeta koji kaskaju samo na prvostupanjskom sudu, 1725 sudaca gdje po Eurostatu imamo najnižu statistiku riješenih predmeta u pravosuđu, znači u cijeloj Europskoj uniji. I ono što se možemo pohvaliti, evo po nekakvoj statistici smo zapravo čak iza Guane, znači gdje je zapravo prije par mjeseci bio opći genocid. Ja ne znam.